Pozdrav svima! Dobrodošli u novi video u kojemu ću govoriti o najnovijem prepucavanju između riječkih ogranaka stranaka Možemo i HDZ-a, a vezano uz ulazak Lursen grupacije, odnosno ACI Gitonea u vlasništvo brojnih atraktivnih nekretnina na području grada Rijeke. Naime, riječki Možemo održao je tiskovnu konferenciju na kojoj je problematizirao, kako oni kažu, neobično gomilanje tvrtki i nekretnina u protekle 2 godine pod kapom Lursen grupacije. Oni su vezano za to uputili pisane upite samome Lursenu, lučkoj upravi, a i gradonačelniku, te su tom prilikom istaknuli da nisu zapravo dobili tražene odgovore, već samo vrlo općenite formulacije iz kojih se ne može ništa konkretno zaključiti. Da ne čitam sad sve što je tamo izrečeno, od bitnih stvari spomenuta je akvizicija Brodokomerca, Karoline, Bunkera, činjenica da gradonačelnik izbjegava odgovoriti koja su njegova konkretna saznanja sa sastanaka koji je imao sa Lursenom, način na koji gradonačelnik vidi upravljanje javnim prostorom, te štiti li zapravo gradska uprava javni interes pred zahtjevima pojedinih investitora, a tu je indikativno ukidanje samostalnog odjela za urbanizam, na primjer, i tako dalje. Na samom kraju problematizirali su ulazak Josipa Ostrogovića, predsjednika riječkog HDZ-a, u skupštinu ACI Gitonea, te kakav će to imati utjecaj na odluke koje će gradsko vijeće nadalje donositi vezano za planove Lursen grupacije. Tu se recimo može istaknuti posebno izmjena GUP-a koja je, ajmo reći, u nekakvoj najavi, ne možda sada, ali kroz idućih nekoliko godina. Oni smatraju da HDZ ovim putem zapravo osvaja Rijeku van izbornog procesa, a i prozivaju SDP za potpunu pasivnost glede toga. Smatraju da građani moraju znati kakvi se netransparentni procesi odvijaju kako bi se na vrijeme reagiralo ukoliko to bude potrebno. Na ovo je danas reagirao Josip Ostrogović, znači predsjednik riječkog HDZ-a, priopćenjem za medije u kojem je napokon Možemo da ne razumije i ne prepoznaje stratešku važnost projekta Porto Baroš, iako oni o Porto Barošu nisu ni govorili, niti su problematizirali ikada taj projekt. Gotovo cijelo priopćenje po mom mišljenju je zapravo teška demagogija u kojoj se hvali vizionarstvo, šta god to značilo, HDZ-a, hrvatske vlade, premijera Plenkovića, ministra Butkovića i njihova takozvana konstruktivnost, dok Možemo tobože destruktivno uništava. Posebno je smiješno da Ostrogović parafrazira Ivicu Račana vezano uz HDZ početkom 90-ih, kad naziva Možemo strankom revolucionarnih nakana, a u originalu je HDZ bio stranka opasnih namjera. S obzirom da je upravo HDZ koristio tu Račanovu izjavu kako bi prozivao SDP za prodavanje demagogije i po njima neutemeljeno blaćenje. A zahvaljujući Ostrogoviću sad i u Možemo ima priliku zapravo na isti način odgovoriti na ovakve prozivke. Kad se eto već koristi takva formulacija koja je, eto, očito je gospodin Ostrogović mislio da će to biti ovako malo duhovito, ali mislim da je zapravo samo stranci Možemo dao nekakvu mogućnost da mu odgovore na isti način. Ostrogović i relativizira svoj potencijalni sukob interesa tako što proziva Nebojšu Zelića zato što je on član kazališnog, odnosno predsjednik kazališnog vijeća gradskog kazališta Lutaka Rijeka. Iako jako dobro zna da tu nema apsolutno nikakvog sukoba interesa, niti ičeg protuzakonitog, s obzirom da je kazalište javna ustanova u potpunom vlasništvu grada Rijeke. S druge strane, treba biti objektivan i reći da Ostrogović dobro poentira u pogledu toga što Možemo podržava SDP-ovu gradsku vlast u gradskom vijeću
Iako tu nije riječ, to treba reći, nije tu riječ o formalnoj koaliciji, međutim možemo je tijekom zadnje 2 godine propustilo više prilika vršiti ozbiljan pritisak na gradsku vlast zbog onoga što oni smatraju konstruktivnošću. Međutim, moje mišljenje o tome je da, iako vjerujem da imaju dobre namjere, oni zapravo nemaju dobro, kako bih rekao, razvijene političke vještine i zbog toga propuštaju očite zicere, pod navodnicima, dok recimo se to njihovim dojučerašnjim partnerima iz Akcije mladih ne događa. Također, Ostrogović dobro primjećuje da gradonačelnik putuje, pod navodnicima, dok drugi rade. To je bilo tako od uvijek. Pa čak i kad Marko nije bio ovako visoko pozicioniran, to znam da Marko voli putovati, a radi se o tome da Marko samo na neki način slijedi primjer svog životnog uzora Budimira Lončara. Hoće li mu to građani zamjeriti? Vidjet ćemo. Ja sam osobno mišljenja da grad treba imati svoju, ajmo to tako reći, vanjsku politiku, ali s druge strane i to mora imati neku granicu dobrog ukusa. Međutim, to što Ostrogović poentira oko 2 stvari ne znači da je u pravu, pogotovo ne u ovom slučaju. Djelovanje Lursena u gradu Rijeci zbilja je tema o kojoj treba raspravljati javno i možemo se s pravom protivi načinu kako se gradonačelnik nosi s cjelokupnom situacijom. Ima li tu nekih skrivenih osobnih interesa? Teško mi je reći, no mislim da se trenutno ništa ne može isključiti. Ovu temu ću sigurno pratiti dalje. Vidim da je to tema koja je dosta interesantna i javnosti, publici koja gleda ove moje videe, tako da evo, trudit ću se to pratiti i dalje, a nadam se da ćete i vi sami o toj temi dodatno istražiti kroz javno dostupne informacije i nekim drugim kanalima ako su vam dostupni. Evo, toliko za danas i do slušanja.